Dobrodošli u galeriju zvijezda. Ovdje možete vidjeti crvene patuljke i plave divove. Imamo zvijezde koje će vas zaslijepiti svojim sjajem, ali i one sramežljive koje je teško zamijetiti u mnoštvu. Uz neke ćete se dobro osunčati, dok bi se uz druge mogli i prehladiti. Na zdravlje. Tu imamo mlade zvijezde koje tek prikupljaju pratitelje, kao i one koje već imaju brojne priče za ispričati. A njihove priče su spektakularne. Najljepšu izložbu zvijezda možemo posjetiti svake vedre noći. Samo se trebamo udaljiti od blještave gradske rasvjete i usmjeriti pogled prema nebu. Ulaznice se ne naplaćuju, potreban nam je samo dobar vid i znatiželja, a repertoar uvelike ovisi o godišnjem dobu. Zbog lakšeg snalaženja na krcatom noćnom nebu, zvijezde grupiramo u zvježđa, zamišljene oblike koje dobijemo kada spojimo točkice. Tako u zimskoj idili uživamo pod sjajnim Orionom. Tad se on na našoj nebeskoj sferi nalazi na strani suprotnoj od sunca, što znači da nam izlazi noću. Ljeti on dijeli nebo sa suncem, to jest nebom se šulja danju, te ga u punom sjaju ne vidimo do novih zimskih druženja. Zvježđa koja se motaju oko sjevernog nebeskog pola krase naše nebo kroz cijelu godinu. Njih nazivamo cirkumpolarna zvježđa sjevernog neba. Najpoznatije od njih je zvježđe Velikog medvjeda, odnosno njegov djelić, Velika kola. Takav skup zvijezda koji tvori prepoznatljiv oblik, ali sam po sebi nije službeno prepoznat kao zvježđe, nazivamo asterizam. Nedaleko se nalazi zvježđe Malog medvjeda, koji na vrhu repa nosi zvijezdu sjevernjaču, Polaris. Kako je ona u neposrednoj blizini sjevernog nebeskog pola, iz naše perspektive sva zvježđa plešu oko Malog medvjeda. Cirkumpolarna zvježđa južnog neba možemo vidjeti tek izletom u južnije krajeve, tako da je zvijezdani repertoar uz godišnje doba vezan i uz lokaciju. Zvijezdane priče osluškivali su i naši preci, čiji su glasovi gotovo izgubljeni u bespućima vremena. Slike iz špilje Lascaux u Francuskoj, naslikane prije gotovo 20.000 godina, možda prikazuju jednu od prvih karti neba. Ove točkice neodoljivo podsjećaju na Plejade, što znači da bi ova točkica mogla biti Aldebaran iz zvježđa Bika. To je barem jedna od mogućih interpretacija. Kulture koje su uslijedile nastavile su pratiti nebeska zbivanja. Uz mitološki aspekt drevne astronomije, bitan je i onaj praktični. Poznavanje zvijezda, odnosno zvježđa i njihovih pozicija na nebu, omogućuje nam preciznije praćenje protoka vremena. Sjećate se Oriona iz zimske idile? Što nam se on više nadvija nad glavama, tim deblju jaknu vadimo iz ormara. Ok, istina, ovo je nešto manje precizno od kalendara na našem mobitelu, računalu ili radnom stolu, ali ako nemamo mobitel, računalo, niti radni stol, pa moramo od nekud krenuti. U Homerovom epu Odiseji, naslovni junak se na svojoj mediteranskoj turneji snalazi vođen zvijezdama. Vjetru se radujuć, divni Odisej razapne jedro i počne se baviti astronomijom. Tako se tu spominju Plejade, zvježđe Volara, pa i medvjeda koji se vrti na mjestu istome sveđ. Oriona neprestano gleda i od zvijezda svih u okeanu se ne kupa nikad. Homerov način da nam kaže kako je zvježđe Malog medvjeda cirkumpolarno, te da medvjedić stalno drži oko na opasnom lovcu, Orionu. Boginja uzorita Kalipsa Odiseju reče da od medvjeda brodeć po pučini naljevo drži.
Zvijezde su vodile i srednjovjekovne moreplovce u obilascima oceana, ali bez pomoći uzorite boginje Kalipse. A na zvijezde se oslanjamo i pri svemirskim putovanjima. Svemirske letjelice Voyager, kojima smo obišli udaljene planete Sunčevog sustava, orijentiraju se pomoću instrumenata kojima prate pozicije sjajnih zvijezda. Sunca i u slučaju Voyagera 2, Kanopa, dragulja južnog neba. Danas zvijezdane priče prevodimo jezikom znanosti. Mjerimo udaljenosti zvijezda, proučavamo njihov sastav i otkrivamo planete koji ih prate. Zvijezde više ne doživljavamo kao vječan i nepromjenjiv ukras iznad glava, već znamo da se rađaju, žive svoje živote i stare. Duboko u svojoj jezgri, procesom nuklearne fuzije, one prekrajaju kemijske elemente. I naposljetku, one umiru. Najmasivnije zvijezde svoje će živote okončati eksplozijom koju nazivamo supernova. Ona može probušiti samo tkanje svemira i stvoriti procjep u prostor vremenu, crnu rupu koje ništa ne može pobjeći, čak niti svjetlost. No to je priča za neku drugu priliku. Svojom eksplozijom zvijezda u svemir šalje bogatstvo kemijskih elemenata koji s vremenom postaju sastavni dijelovi novih zvijezda, planeta, pa i nas samih. Riječima astronoma Carla Sagana, mi smo zvijezdana tvar koja razmišlja o zvijezdama. Nažalost, stanovnici velikih gradova više ne čuju niti zvijezdani šapat. Svjetlosno onečišćenje oduzelo nam je pogled koji je inspirirao kulturu naših predaka. Srećom, zvijezdane priče prenose ljudi poput Ante Radonića, danas umirovljenog dugogodišnjeg voditelja planetarija u Zagrebu. Danas je teško pronaći mjesto gdje se zvijezde dobro vide. U gradu nam smeta nečistoća atmosfere, a imamo puno problema sa neekološkom rasvjetom jer se previše svjetla baca prema nebu i zato u gradu praktično ne možemo dobro promatrati nebo jer vidimo samo one najsjajnije objekte. Ja sam Ante Radonić, suradnik u Tehničkom muzeju Nikola Tesla u Zagrebu. Bavim se popularizacijom astronomije, astronautike i raketne tehnike. Planetarij je poseban prostor gdje se simulira izgled zvijezdanog neba. Znači, simulira se izgled zvijezdanog neba putem projekcije, tako da čovjek stekne utisak kao da se radi o pravom nebu. Kada posjetitelji zauzmu svoja mjesta, počinje lagano zamračivanje planetarija. Našim očima treba vremena da bi se adaptirali tako dobro na mrak da možemo vidjeti i one najslabije zvijezdice u mraku. Za to vrijeme posjetitelji se opuštaju, slušaju neku glazbu, a onda kad je potpuno zavladao mrak, onda počinje predavanje priča o zvijezdama. Ovaj planetarij ima 31 optički sustav leća i pomoću tih optičkih sustava leća projiciraju se male svijetle točkice razne veličine jer svaka odgovara zapravo sjaju određene zvijezde. I tako svaki sustav leća projicira na svom dijelu neba te umjetne zvijezde. I ukupno se projicira oko 5000 zvijezda, s time da se istovremeno vidi 2500 zvijezda na našoj kupoli. Kupola našeg planetarija ima u promjeru 8 metara. Posebni mali projektori projiciraju planete i položaj planeta se može ručno-mehaničkim putem podešavati, s obzirom da planeti nemaju stalnu poziciju, već mijenjaju svoj položaj. Znači ovdje se projiciraju zvijezde, projiciraju se planeti, projicira se sunce i projicira se mjesec.
Jedino što se recimo ne može prikazati zvijezde u bojama, jer u stvarnosti su zvijezde u bojama, u stvarnosti zvijezde trepere zbog utjecaja atmosfere, zbog loma zraka svjetla u atmosferi, međutim ovdje zvijezde mirno svijetle. Osim što prikazujemo sadašnjost i što pokazujemo izgled neba u razne doba noći, pa izgled neba u razne doba godine, mi ovdje možemo pokazati izgled neba prije više tisuća godina i kako će nebo izgledati približno za nekoliko tisuća godina. A izgled noćnog neba nije jedino što će se promijeniti kroz nekoliko tisuća godina. Podučeni lekcijama iz povijesti, potpomognuti znanošću i tehnologijom, te vođeni znatiželjom, ako ne i potrebom, jednoga dana naši će potomci zaploviti među zvijezdama. Kod prvog odredišta, najbliže nam zvijezde Proxime Centaura i njezine planetarne svite, Sunce je samo sjajna točkica u zvijezđu Kasiopeje, jedna u mnoštvu. Oni koji pođu još dalje, postepeno će posve izgubiti pogled na dom svojih predaka, ali će pritom pronaći novi dom, među zvijezdama. Za njih će glasovi naših generacija biti samo jeka u dubokom vremenu, udaljeni i zagonetni koliko su nama glasovi umjetnika astronoma iz Lasoa. Kamo će sve njih odvesti zvijezdane priče?